Ne moraš svima dokazivati ko si. Ko prepozna tvoju vrijednost, poštovat će te. A onoga ko je odlučio misliti loše o tebi, neće uvjeriti ni 1000 objašnjenja u drugačije. Ne iscrpljuj se opravdavajući svaki svoj postupak i ne troši život pokušavajući zadobiti svačije odobravanje. Iskrena srca razumiju i bez mnogo riječi. Nauči mirno nastaviti svojim putem i prepusti vremenu da pokaže istinu. Nije svaka šutnja slabost. Ponekad govori snažnije od riječi. Tvoju vrijednost ne povećavaju pohvale, niti je umanjuju uvrede. Dragulj ostaje dragulj, čak i kada ljudi ne znaju njegovu vrijednost. Budi poput plodnog drveta i kada ga gađaju kamenjem, ono ne prestaje donositi plodove. Zato se ne zaokupljaj glasovima prolaznika, nego nastoj da danas budeš bolji nego jučer.